pristajući? Pa naravno da ga treba prijaviti, jer naime nema šanse da DORH to napravi po službenoj dužnosti. Hoćete li ga prijaviti? To je potpuno nemoguće, dakle, da bi DORH shvatio da je to krivično djelo. Hoćete li ga vi prijaviti? O kojem se priča danima. Kao što je nemoguće da DORH shvati da je krivično djelo, ili kao što se govori kazneno djelo, pitanje pristupa, to što se događalo u Ministarstvu državne imovine. Dakle, je potrebno da neka zviždačica napiše kaznenu prijavu na 37 stranica da bi je saslušao. E sad ću vam ja reći drugu stvar. Idemo dalje. Dakle, moja suradnica i šefica porezne uprave, Nada Čavlović, je prije nekog vremena prvostupanjski osuđena na kaznu zatvora od 2 godine, bojim se da nije i 3, zbog trgovanja utjecajem. To je prva takva presuda u Hrvatskoj od kad je ta zakonska odredba uvedena 2010. 2011. Ta novela kaznenog zatvora. Zašto je za to bila osuđena? I to na moje nezadovoljstvo sam morao prihvatiti. Zato što kao šefica porezne uprave, prva osoba porezne uprave u Hrvatskoj, nije kada je trebala išla ovršiti OLT iz Osijeka. To je tvornica koju je radilo par sto ljudi. Muškaraca, žena, zahrđala dosta, u teškom stanju. Ali znate, radna mjesta, pa zove jedan saborski zastupnik, pa drugi iz HDZ-a, pa treći opet iz SDP-a, pa daje, nemoj, produži. Dakle, dogovali su porez državi. Ne rentu. Nisu spekulirali nekretninama i poslovnim prostorima. Šta se dogodilo? Čavlovićka je napravila ono što su do tad radili svi HDZ-ovci. I nikom ništa. Međutim, nju su optužili ili firma otišla u stečaj. I država je dobila frišku figu. Nije se uspjela naplatiti. Dakle, ja sam potpuno siguran da ta osoba nije imala nikakve osobne koristi od toga, ali je na kraju platila i još uvijek plaća visoku cijenu. E sad se vratimo na ovu bandu. Druga riječ ne postoji u hrvatskom jeziku, a ni ta nije hrvatskog porijekla. Šta rade u nekretninama kojima se, dakle, tretiraju ih kao da su njihove. Imaš knjige, imaš možda neku Natašu Kampuš drži u podrumu, nemam pojma. Gdje je kraj s tim podrumima? Dakle, odakle tim ljudima pravo da tako drsko mažnjavaju ono što je javno? Očito je što se u ovom slučaju dogodilo. Jedna od tih firmi koju je netko pogodovao, bio to je Androković koji se interesira baš evo za svog druga Marka ili Petra i baš to jutro za njega i svaki građanin koji ga nazove dobije njegovu pozornost i toplu riječ i on svaki put zove Ministarstvo državne imovine i interesira se. Svaki put. Za to se daju ostavke. I to u državama koje nisu Švedske, nego između Hrvatske i Švedske.